Dobro večer. Marijana, dobro nam došla. Vi ako se sjećate, Marijana je nama trebala doći prije godinu dana ili dvije, nažalost zbog pandemije. Zbog pandemije nismo mogli održati književno večer i mislim stvarno obilježiti Dan žena na ovakav jedan način sa jednom mladom, talentiranom spisateljicom koji je poznajete, koji su imali već priliku čitati njene knjige, već znate. Vi koji ćete čitati, uvjerit ćete se da uistinu se radi o posebnom talentu, bez sumnje. Ono što je zanimljivo kod Marijane, evo ovdje večeras ćemo, makar nam plakat govori o jednoj knjizi, mi ćemo, ne možemo da ne svrnemo pažnju na dvije knjige Marijanine. Ona se ne bavi isključivo samo književnošću, Marijana je novinarka, Marijana objavljuje knjigu od poezije, imat ćemo vremena. Dan žena od 1999. godine Ujedinjene nacije obilježavaju svakog 25. studenog i Dan nasilja nad ženama, znači borba u sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama. Kad govorimo o knjigama, Marijana je novinarka. Ipak, kad govorimo o knjigama, suočavamo se sa životnim pričama. Nije namjerno navedeno kad se kaže istinita priča. To nas tjera da mi upoznamo životnu priču, životnu put jedne žene. Da ne ostanemo ravnodušni, mislim što je ono najljepše i u koju ja vidim i hrabrost i smjelost Marijaninog izbora, da nam na upečatljiv način prenosi životni, težak put. Jer mi kad govorimo o ženama koje su doživjele nasilje, doživjeti nasilje u obitelji, znate, žrtva nije uvijek samo jedna. Obitelj, to su na naša 4 zida, koja u našom kolektivnoj imaginaciji donosi topli dom, tu su djeca. Djeca su neminovno uvijek žrtva u bilo kojem nakaradnom braku, taj se zločin prenosi na djecu. Prenosi se na užu i širu zajednicu, prenosi se često čak sa generacije na generaciju. Marijanine knjige nas tjeraju na jednu intimu, jer mi kad smo s mobitelom, kad gledamo film, nas uvijek može biti više. Kad čitamo knjigu, mi smo sami. Znači, imamo si vremena da uzmemo, da razmislimo što je se, možda čak i može vam djelovati pretjerano, o psihološkim procesima. Jer mi kad čujemo na vijestima, mi živimo u Italiji, večeras smo u jednom predivnom ambijentu, evo ja sam Marijani napomenula, prva vijest iz hronike u talijanskim svim novinama bila je, sjećate se, u Milanu, na novogodišnjem dočeku silovana je jedna djevojka, grupno silovanje. Mi smo započeli ovu godinu sa takvom jednom viješću. Mi živimo u jednoj prekrasnoj zemlji gdje iza nas postoji država, postoje institucije. Ne dolaze talijanske žene, živimo u takvoj zemlji gdje je žena zauzela svoje važno mjesto u društvu. Međutim, i u ovakvoj zemlji mi smo u 2021. imali 66 žrtava. Žena koje su ubijene od muževa, od osobe koja im je najbliža u životu. I obilježiti Dan žena, znači sjetit se uistinu, natjerat će nas možda i Marijanine knjige će nas tjerati da pomislimo, imat ćete priliku. Neko je me od vas čak i pitao da li ja Marijanu poznajem, ne, evo prvi put, večeras smo se upoznali, ali kad čitaš nečije knjige osjećaš ga blizim sebi, bliskim. Vidiš sam njen izbor, znači da piše o istinitim pričama, nađe se nešto zajedničko. Krećemo na jedan opušten, spontan način, znači mi smo se upoznali nekih prije 10 minuta nego što smo se svi okupili i evo Zrinka je nakratko predstavila Marijanu, kako vidite, mlada, lijepa. Imat ćemo štošta da saznamo, da upoznamo, da se upoznamo između sebe.
Marijana će sa svojim iskustvom, Marijana je Hrvatica koja živi u Njemačkoj, možda krenut ćemo od iseljeništva, evo od nas. Mi živimo u Italiji, mi smo jedna grupica Hrvatica koja je većinom Zrinka, nas zna sve, pa mislim većina nas, bar ove koje ja poznam, čak su se i dobro udale, Marijana, vjeruj mi. Za razliku možda od zemlje Njemačke iz koje dolazi Marijana, naše iseljeništvo je drugačije. Mi smo žene, došle smo, utopile smo se u talijansko društvo. Naši su muževi Talijani, naša su djeca, makar se Zrinka ne slagala, Talijani. Ne. Integrirani smo, većina nas nema problema ni da nađe neki posao koji odgovara sasvim onom za što su se školovale. Mislim da je to malo jedna bitna razlika na Hrvatskoj ili bilo koje drugo iseljeništvo u Njemačkoj gdje koliko nam je poznato, mi imamo tu neku našu, posebice Hrvati, posebnu vezu sa zemljom Njemačkoj. Naši su očevi išli godinama, radili u Njemačkoj, vraćali se, gradili kuće, možda su naše majke, mi djeca ostajali smo u domovini. A evo, prvo dobro večer i iznimno mi je drago što sam ovdje večeras s vama. Hvala vam što ste me zvali, odnosno što Zrinka potencirala to. Pa evo, u Njemačkoj je jako velika hrvatska zajednica. U Njemačkoj ima negdje oko 350.000 službeno, oko 350.000 Hrvata, međutim ta brojka je kudikamo veća zato što mnogi su doselili u zadnje vrijeme iz Hrvatske, neki se nisu ni prijavili u hrvatsku zajednicu, hrvatske katoličke misije, možda ni nemaju podatke sve kompletne o tome. Međutim, koliko god je dobro da je hrvatska zajednica se drži svoga u Njemačkoj, a vi kažete ovdje u Italiji ne toliko jer ste se integrirali. S jedne strane je dobro se integrirati u jednu državu, u jedan mentalitet i način života, s druge strane se gubi svoje. Znači treba naći neku paralelu. U Njemačkoj Hrvati, pogotovo Hrvati prve generacije koji su dolazili, oni su sad neki se vratili, većina njih živi pola godine u Hrvatskoj, pola u Njemačkoj, jer u Njemačkoj su im djeca obitelji, jednostavno su na nekome mostu i više nisu ni stranci su u Njemačkoj, stranci su u Hrvatskoj, zato što oni su otišli iz Hrvatske i ostavili su ono što su ostavili i još uvijek su u tome nekom svijetu zarobljeni u onome u prošlosti koju očekuju kad se vraćaju. Iako svjesni naravno znaju da to ne može biti, ali jednostavno srce ih vuče ono što su ostavili. U Njemačkoj se nisu integrirali toliko dobro da imaju sad prijatelje. Imaju oni prijatelje Njemce ili druge nacionalnosti naravno, ali uvijek je tu hrvatska zajednica prva. I sad to je dobro da se njeguje hrvatska kultura, tradicija, jezik i da to ne nestaje. S druge strane nisu se integrirali dovoljno u Njemačku i nisu jednostavno se snašli tu. To je što se tiče prve, možda čak i druge generacije. Međutim, ova treća generacija, govorim sad o generacijama potomka koji su došli prvi, oni imaju nekakav svoj život njemački, s njemačkim mentalitetom, oni imaju dodira sa Hrvatskom, ali jednostavno mogu reći da su oni prije Njemci nego što su Hrvati. Ne sada su oni Njemci, ali jednostavno takav život imaju i način života i taj njemački mentalitet. Ovi Hrvati koji sad dolaze u novije vrijeme iz Hrvatske, oni opet dolaze radi posla, ulaze u te hrvatske zajednice, hoće li se integrirati s vremenom, neće li, to sad sve ovisi, ali moram reći, uvijek kažu, prva generacija Hrvata se nisu toliko dobro snašli u Njemačkoj koliko sad ovi koji dolaze. Međutim, ja mislim da je upravo suprotno, jer oni su imali teži dolazak, oni nisu znali jezik, danas znaju, ako ne znaju njemački, znaju engleski, tako da je puno lakše, svi pričaju manje više engleski.
A te prve generacije naših ljudi koji su dolazili, oni su došli, nisu znali ništa, a snašli su se. Znači imali su i neki su, muški su imali koliko toliko dobre poslove u tim firmama, naše žene naravno, to je poznato, većinom je to neka u čišćenju i to nije to neki loš posao da sad, ali jednostavno u tome su i ostali. Ja mislim da je njima, da su se oni puno bolje snašli nego što se danas nalaze ovi mladi, jer oni imaju, oni očekivaju u Njemačkoj recimo dobiti dobar posao, puno ne raditi, a zarađivati dobro. A naši prvi iseljenici to nisu očekivali i puno su se bolje snašli, puno bolje na kraju zarađivaju. Ako ko dobro vidi od mlađih, da. Potrebna je ogromna količina snage kako bi u sebi držala zatvorenom tu bol i koračala na izgled normalnim životom. Ovo možda ova rečenica na najbolji način odražava što znači živjeti kad se žrtva bilo kojeg nasilja. Ovoj ženi, glavnom liku Marijaninog romana, pomaže što je u Njemačkoj. Ona je školovana žena. Svjesna je da živi u jednoj uređenoj državi, u državi koja ima institucije, država na strani žene. To je jako važno i to ne smijemo nikad zaboraviti koliko je važno imati državu, imati institucije. U odnosu, recimo, čak i na Italiju, u Njemačkoj postoji socijalna služba gdje se svaka žena na svome maternjem jeziku može obratiti za pomoć. To nam očitava da jedan izrazito jak postotak ljudi iz drugih zemalja živi, ne uspijeva. Nastavlja se da ona u jednom momentu svog života otkriva jedno ogromno zlo koje možda i mi kad ga čujemo, koje se inače u povijesti uvijek trpalo ispod tepih, jer je toliko veliko, toliko možda čak i nemoguće ispričati ljudskim riječima kao silovanje, posebice kad se radi o silovanju jedne djevojčice. Doći do saznanja da otac tvoje djece, da je uradio takvo jedno zlo, da je silovao djevojčicu od 13 godina, za to nema opravdanja. To je jedan žig, to je jedno zlo koje se prenosi na nju. Znači ona i njena djeca sa žrtve prelaze na nosioca jednog žiga koji će nositi cijeli život. Kako i zašto je Marijana došla do ovakve jedne posebne priče, reče nam ona, ako ste tražili po internetu kao ja intervju koji je Marijana radila u ovim godinama, saznaćemo da je se ona u svom novinarskom poslu puno puta bavila obiteljskim nasiljem i da je baš zahvaljujući tom novinarskom poslu da si došla do ovakve jedne priče. Je istina, ja kad sam radila u Zadru, radila sam u raznim rubrikama, ali nekako sebe sam pronašla najviše u tom društvu, takozvanoj rubrici društvo, odnosno radu sa ljudima. Ja najviše volim, kad sam radila u Zadru, najdraže mi je bilo otići negdje na neku reportažu. Imala sam odličnog urednika tad zadarskog regionala Tomislava Marijana Bilosnića, on je isto književnik i njegove su, piše poeziju, haiku poeziju, prevedena mu je na nekoliko jezika. Baš ove godine slavi 75 godina života i 55 godina karijere, rada u novinarstvu i književnosti. On je znao reći, potrebno je samo ljude naučiti slušati, sve ostalo ide samo od sebe. I to je doista tako, kad kod svakog čovjeka, u svakom čovjeku je jedna priča. Možda to na izgled ovako ne čini se, ali u svima nama ima nešto od čega možete napraviti odličnu priču, nečiju istinu pretvoriti u roman. U romanu njegova žena kao i grijesi ima 90% istine. Jedino što sam promijenila imena i što sam promijenila nacionalnost kod nekih, čisto da se u njihovim zajednicama to toliko ne sazna. Mada oni koji znaju njegovu ženu ili taj lik,
koji znaju tu priču, oni će znati od kome se radi, jer to je bilo i novinama i sve. Taj proces sudski je bio u medijima. Ja kroz svoj novinarski posao, meni su znale žene, većinom žene, mada je bilo i muškaraca, moram reći, ali većinom žene same mi priču i kažu ja imam priču. Imali smo ja radim za Večernji list i jedno vrijeme smo imali feljton u Večernjem listu, baš je krenuo od jedne žene koja je imala kćer koja se nije mogla izvući iz droge i ona je mislila da će dajući svoju priču nekako njoj pomoći. I htjela je ići sa imenom i prezimenom i fotografijom, ali ja nisam htjela zbog te male, jer jednostavno nije to možda roditelji u tom trenutku ne razmišljaju kolike su posljedice, ali otkriti nekome ime, identitet sa fotografijom u nekoj takvoj teškoj situaciji, to jednostavno ljudski nije, bar meni nije dopustivo. I od te žene ona je meni dala cijelu tu, mi smo se nalazile i zapravo je krenulo nekakav lanac tih žena koje su se javile sa svojim pričama, sa svojim tužnim sudbinama, problemima. Valjda kad nekome ispričate nešto koga ne znate i ja sam se uvijek pitala kako su sigurni da ja neću sad to zloupotrijebiti i ne otkriti o kome se radi, iako to nikad ne bi napravila. Ali ta hrabrost žena da ispričaju nešto svoje, pa i anonimno, to i daju vam tako povjerenje, to je stvarno nešto nevjerojatno. Nevjerojatno je čuti nečiju priču, nečiju tešku sudbinu, a pogotovo ako zapravo tog i znate, ko što ja znam taj lik iz njegovu ženu, je nekako je, to samo gledate u filmovima, a onda se to događa pred vama, neko vam otkriva svoj život, svoju najveću bol, svoju snagu, jer tako nešto proživjeti, doznati da vam suprug napravio tako nešto u ratu, dosilovao djevojčicu ili da ima drugu ženu koju je kasnije doznala, jer je ona se vjenčala s njim u džamiji, a džamija ta vjenčanja u džamiji ne prizna se Njemačkoj kao civilno. To je, tako da je to nešto nevjerojatno kad vam netko da svoje povjerenje i ispriča svoju priču od kojeg može nastati izvrstan roman pa i film. Ima jedan naš glumac koji je, poslala sam mu knjigu jer je rekao da je to izvrstan forma za roman, za film, tako da možda i nešto bude i od toga. Nadamo se. Osim Zihra, osim Zehra, znam naravno to je izmišljeno ime, ponavljamo zbog privatnosti, od njenih bližih, da li si imala još prilike nekoga upoznati pri pisanju knjige? Znam njenu djecu, njenu cijelu obitelj, čak i njega znam, zato što mi imamo djecu otprilike istih godina i znam, prije nego sam ja to doznala o njemu, nekoliko puta sam ga srela i razgovarali smo normalno, jednostavno ne možete vjerovati da je to istina što je on napravio, da nije bilo to u medijima i da se taj sudski proces nije, da mediji u Bosni i Hercegovini to nisu pratili. Nekako je nevjerojatno povjerovati da je čovjek koji stoji ispred vas silovao djevojčicu sa još njojima dvojicom u ratu. Jednostavno, na izgled se to čini sasvim normalan, čak inteligentan čovjek s kojim možete razgovarati o različitim temama. Samo da se nadoveže na ovaj flyer, kad mi je Zrinka poslala ovo, ne znam ko je osmislio ovo, ali je... mislim da je ovo pogodila je potpuno zato što svaka žena se srami onoga što joj se događa u životu i ona poginje glavu. Ko što je ona zapravo zaklonila lice, tako i u svakoj zajednici ono što se vama događa nije lako priznati. Možda ćete anonimno to nekome reći koga ni ne znate, je lakše nego nekome koga znate, recimo od njegove žene roditelji dugo nisu znali što se dogodilo.
naravno to se poslije nije moglo kriti kad je krenuo sudski proces, ali dugo nisu znali što je on napravio, čak i kad je ona doznala i kad sam ja doznala, oni nisu znali. Znači da je u jednoj zajednici svakoj ženi teško priznati, ona će radije pognuti glavu ili zatomiti to u sebi nego reći je to je napravio, ja imam problem taj, trebam pomoć, jer je stvarno je trebala pomoć, a sami ste rekli, Njemačka je takva država da ćete dobiti pomoć, žena je iznad svega u Njemačkoj. Jednostavno, ako zatražite pomoć u Njemačkoj, njemački zakon je uvijek na strani žene. I možda ako žena i nije u pravu, bit će u pravu. Dok se ne to kaže suprotno, ali žena je ta koja zakon štiti iznad svega. Marijana, da bi se napisao jedan roman od preko 200 stranica gdje ulazimo često kao piscu, kao spisateljici, teško se nositi sa jednom ovakvom teškom životnom pričom. I da li to vaše poznanstvo, s obzirom da evo ovdje imamo 2 knjige koje su pisane po istinitim događajima, da li se priča, vaše početno poznanstvo, jer koliko smo shvatili, žene, zahvaljujući tvom novinarskom radu, obraćaju ti se, traže, dobro si rekla, nekad je puno lakše strancu, nije slučajno ljudi zašto se u našoj, Hrvati, mi smo većinom katoličke vjeroispovijesti, zašto postoje ispovjedaonice. Nekad je se pred čovjekom imamo svi predodžbu kakva ispovjedaonica drvena sa malim rešetkama, ne vidimo. Možda nam je najlakše u tom polumraku, nepoznatom čovjeku otkriti naše najsitnije detalje. Ti se moraš otvorenih očiju susresti sa tim teškim životnim pričama tih žena. Da li se to poznanstvo nastavlja? Da li ima rizik da nekako, citirat ću tvoju drugu hrvatsku kolegicu koja kaže padne mi emotivni imunitet, jer suočiti se sa jednom ovakvom životnom pričom, mislim kad te žene prepričavaju detalje, ne može se to odviti, bar mislim, u jedno poslijepodne ili za jedno večer. Da li je to duži proces? Ne, duži je to. Recimo kad sam pisala Grijesi, ja sam se s tom ženom sastajala u Mainzu ili u Frankfurtu godinu dana. Moram reći da mi nije toliko teško bilo dok mi je pričala sve to, nego dok sam ja pisala. Jer kad vam netko priča, ja sam to snimala i jednostavno, vjerojatno mi možda nije doprila ozbiljnost svega toga do mene, ali ja sam moja djeca su bila mala i ona kad mi je, to su 2 različite, obje knjige su o nasilju nad ženama, ali u Grijesima nasilje provodi otac. Otac je svojim psihičkim i fizičkim maltretiranjem ubio majku, svoju suprugu, znači majku te žene koja je meni to prepričavala dok je ona još bila dijete i ona je odgojila zapravo svoju braću i sestre. I on je činio tako grozne stvari. Ja kad sam, primjerice, isto je iz jednog mjesta, u jednom dalmatinskom mjestu, ruralnom, i recimo u to vrijeme, prije 20 godina i više, on je recimo istirao svu djecu kad je bila zima, -6, istirao je vani iz kuće djecu od 6 do 12 godina i nitko u selu ih nije htio, u tom selu nije htio primiti u kuću zato što su se bojali njega. I sad zamislite kad imate djecu i zamislite da se to dogodi vašoj djeci. Nitko od tih susjeda, od tih seljana ne želi tu djecu primiti zato što u kuću, jer Ivanik je hladno, zato što se boju oca. I kad to zamislite da se može vašoj djeci, u Grijesima sam na puno scena plakala kad sam ih pisala. Bili su mi, ova knjiga, njegova žena je teža tematikom jer je ipak netko silovao djevojčicu nego što je u Grijesi, ali Grijesi mi je bila nekako puno teže mi je bilo pisati je. Zato što sam proživljavala to na način, čak sam i trenutak kad je ona mene nazvala i imenovala sam svoju djecu u romanu i u biti onako kako se to događalo, ja sam to prepričavala.
I znalo mi se dogoditi da sam jednostavno taj dan u depresiji. Kad sam tu scenu recimo opisivala, jer mi je toliko, možda zato što su mi djeca bila manja, pa sam sve to nekako projicirala kao da se događa mojoj djeci. I moram reći, i dosta mi je čitatelja koji su čitali tu knjigu, pa mi se jave na Facebook ili me sretnu negdje recimo u Manjcu, rekli kako su plakali dok su čitali tu knjigu. Tako da ono, nije jednostavno pisati nešto što je nečiji život. Tu morate dobro paziti da ne otkrijete previše, a da opet ne odudara od stvarnosti. U njegovoj ženi sam morala i istraživati muslimansku vjeru jer se nešto doticalo vjere, odnosno načina njihovog života. Tako da to sam, dosta sam radila na njegovoj ženi zbog različite vjere. Istina, slažem se. Ja kao tvoja čitateljica moram priznati, osjetila sam bližen grijesi. Radnja se odvija, nekako priziva ono malo idilično mjesto, sad ko je možda rođen u nekom velikom gradu Hrvatskom. Ja dolazim iz jednog malog mjesta i čak sam na moment stvarno, jednom sam Srinki poslala poruku, ma šta si mi ovo poslala, mislila sam čak stvarno, rekao da nije mene zvala zato što misle da se desilo. Ono idilično malo mjesto koja priziva onu ljepotu obiteljskog života, one naše dječje uspomene, ono što smo, posebice ljudi iz Dalmacije, pisane su riječi, otpjevane su pjesme, to je jedno mjesto koje cijeli život naši iseljenici misle da se vrate. I zove se Grijesi. U ovom romanu mi smo Hrvati, zamislite jedno naše malo mirno mjesto sa crkvicom gdje, ja sam vam danas pisala, gdje sa istim žarom molimo Boga i kršimo svih njegovih 10 zapovjedi. Istinita priča gdje je učinjeno stvarno svih 7 smrtnih grijeha. Bez obzira da li mi bili vjernici ili ne, smrtni grijeh naša etika, naša moral ne dozvoljava. Moram napomenuti ono što se prožima, ona nit optimizma koju stvarno obožavam u tvojim romanima jesu djeca. Uvijek u tvojim romanima ono nanovo rađanje, djeca nam isto ko da nam uvijek daju nanovo priliku da okaljamo, da se oslobodimo naših grijeha i da sa svakim rođenjem tog nekog malog djeteta kao da si damo priliku, mi sami sebi, možda nam i čak i Bog da, bez obzira koje ispovijesti bili. Istraga tvoga posla, njegova žena vezano za Kuran, i u jednoj i u drugoj knjizi jedni ga zovu Allah, jedni Bog. Nekako bez njega ne možemo ništa raditi, a koristimo posebice u njegovoj ženi, silovatelj često čak koristi Kuran, tu svetu knjigu, bez poznavanja. Očito se vidi ljudi koji su čitali Kuran kao Bibliju, koji poznaju, koji su pravi vjernici, koriste često te svete knjige da bi opravdali njihove zločine. Neopravdano. Hvala ti na ovoj nizi optimizma. Mislim da to nama ženama treba, jer mi smo žene po prirodi, bez obzira da li bile majke ili ne, imamo onu našu emotivnu stranu koja je jača i nekako se prožima kroz tvoje romane da nam djeca svaki put stvarno daju priliku. Najvjerojatnije to utječe s obzirom da si sama mama i dobro je rekla u ovoj knjizi, mislim da, s obzirom da je istinito da su scene onakve kakve su kad se ti vraćaš doma, kad vidiš tvoju djecu da spavaju. U Grijesima je baš onako kako sam, dok sam se nalazila s njom, što sam ja razmišljala kad bi vidjela svoju djecu, kad sam se vratila. U Grijesima je stvarno sam ja i ja sam išla onako, najprvo sam razmišljala hoću li prepričati njenu priču onako kako, ali onda sam u onaj trenutak kad je ona mene nazvala, kad smo se našli, kad sam se vraćala doma, kad sam gledala svoju djecu, jednostavno sam nekako u prvom licu to pisala i mislim da je to najbolje jer odražava ono što sam ja sve prolazila sa njom.
Važno je isto tako na drugoj stranici njegove žene ima jedna prelijepa rečenica, ne vidim pa nije potrebno da je tražim, napisali smo je danas. Marijana piše jednu prelijepu rečenicu, kaže mi imamo samo jedan život i nitko nema pravo da ga uzme i nitko od nas ne smije biti sam. To ne smije biti sam, znači da stvarno trebamo biti zahvalni ljudima kao što si ti, jer dati nam priliku da se upoznamo sa ovakvim jednim teškim životnim pričama ne da nam da postanemo oni uspavani promatrači, jer evo Marijana, čuli ste malo prije govori, ona je iz ove knjige upoznala toga lika koji je sasvim djelovao normalan, inteligentan čovjek. Možda se u našim životima, možda smo čak imali priliku, ako ne, možda ćemo imati da susretnemo ženu, djevojčicu, može se desiti često dijete, koje je žrtva obiteljskog ili bilo kojeg nasilja. Kad se radi o obiteljskom nasilju, kako je Marijana rekla, teško je to iznijeti vani. Jer u nama je možda instinktivni, još ako smo odrasli u jednoj okolici gdje se to smatra sramom, nekako se trpa pod tepih i trebamo biti presretni što imamo ljude kao Marijana koja nam priča o tome da ako kad budemo imali priliku da pomognemo takvim ljudima, znači da ili pričom naće se već život nađe neki način. Hvala ti uistinu što si došla i ponavljam, mislim obilježiti način prigodu 8. marta, ožujka na jedan ovakav način je nešto, jedan veliki dar i nama ženama. Reci mi, tvoji budući planovi, ti iza sebe nisu prva 2 romana, ti iza sebe mlada, lijepa kako vidite, ali ima iza sebe već uspješnu karijeru i novinarke, objavila si knjige o poezijama, što sad trenutno radiš? Pa sad trenutno njegova žena se prevodi na engleski jezik i to je sad u planu distribuirati i u Ameriku i englesku, onako kako izdavač kaže. A još uz to u svibnju bi trebala izaći moja nova zbirka poezije, Prijestupnici. Nju sam pisala sa jednim pjesnikom, Josipom Horvatom Makadom. On je na 60 mojih pjesama napisao 60 svojih kao odgovor. To je kao razgovor ljubavnika. I tu zbirku, to mi je posebno draga, zato što je poezija nešto što sam ja od početka, poezije sam ja, jer kad pišem romane, to pišem ili neku izmislim temu pa je razvijem ili ovako prema istinitim događajima, ali poezija sam ja. I osvrt su dali i Petar Grašo i Željko Bebek i Đani Stipaničar, tako da eto, to će biti sljedeće i to baš je, dugo nisam izdala poeziju, iako ja pišem poeziju, ne pišem je intenzivno jer poezija je trenutak, ona se dogodi, nekad se dogodi da ne napišem 2-3 mjeseca nešto, a onda nekada dođe pa u 2 dana napišem 5 pjesama. Tako da dugo nisam izdala, zadnji put ja mislim da je čak bilo 2012. Tako da to me baš raduje. Koliko već godina živiš u Njemačkoj? Pitam ovo jer tvoje knjige ti objavljuješ na hrvatskom jeziku, tvom maternjem. Da li si što pisala već na njemačkom jeziku? Ne, na njemačkom je izašla jedna knjiga Die Stimme, Glas, na njemačkom Die Stimme i može se kupiti cijela Njemačkoj, to je njemački izdavač, ali pisala sam je na hrvatskom, pa su je oni preveli. Tako da to je jedino na njemačkom, a taj isti izdavač je pokazao interes za Grijesi, pa će sad Alida Bremer, ne znam je, Zrinka je možda zna, ona je prevoditeljica i književnica i u biti je pronalazi, zastupa hrvatske autore u Njemačkoj i ona je napisala osvrt na tu Grijesi, ne znam što je napisala, ali taj izdavač mi je rekao da je izvrstan osvrt. Tako da Grijesic bi trebalo isto na njemački jezik izaći, ali sad kako je ovo pandemija pa se malo sve prolongiralo, tako da početkom iduće godine mislim da planiraju. Odlično. Evo Zrinka, zadatak čim izađe nove poezije od Marijane, mi te rado čekamo u Rimu.
Ja sam malo uzbuđena, priznajem, ne znam da li želiš nešto još reći, možda nećemo više o knjigama jer ispričat ćemo vam sve pa kad budete čitali, čitajte, vrijedi, mislim to mi jedino treba reći. Mi te čekamo u Rimu, ne znam da li želiš još nešto vezano reći, isključivo za knjige ili za... Pa ne znam, mislim da smo većinu toga rekli, možda neko želi nešto pitati, pa onda možete postaviti pitanje. Pa meni je se cijelo vrijeme javljala ideja iz ove njegove žene, taj nasilnik, je li bio nasilan prema svoju supruzi ili je nju samo bolila njegova... To moraš pročitati pa ćeš to da. Jer inače sve ćeš znati. Se uvijek, jer... Dobro, onda ću to pročitati jer me zanimalo što se događalo u braku, znam da je grijeh veliki, kritičan, ali opet nekako vjerujem da čovjek može... A zašto si ti sigurna da je bio brak? Pa mislim da je... Ne, bilo je nasilja u braku. Da, nije to samo, ona je doznala tek kad su se djeca rodila za to, tako da... Da, u biti Marijana jako dobro opisuje i taj dugi proces u jednom braku, ponavljam stvarno nakaradnom braku, treba tu snage, treba smoći snage prihvatiti da nešto ne ide, posebice kad su djeca. Nije to tako lako, tako da se često oduži i ti to stvarno na jedan fenomenalan način opisuješ u detalje taj dug i bolan proces shvatanja, prihvatanja i reagiranja. Znači, ono što se kaže, smoći snage, okrenuti stranicu i radi sebe, radi djece, početi jedan novi život. Hvala. Aha, ti si, reci. Andreja. Prvo, htjela bih vam čestitati jer je divno vidjeti mladu autoricu, pisateljicu, to mi je prekrasno. A mene nešto drugo zanima, obzirom da su obje priče bazirane na istinitim događajima i da su vam izvori stvarne osobe, vjerojatno ste tim osobama pokazali knjigu, obje knjige, pročitale su knjigu. Ja bih volila misliti da je to imalo neki terapeutski utjecaj na njih, pa da je to bila gotova priča koju su mogli zatvoriti koricu kao i za njegove priče, ali me zanima kako je to bilo za njih nakon što ste ih suočili sa tim kao književnim dijelom. Pa jeste, na neki način jeste to terapeutski dio, zato su vjerojatno ispričale. Pogotovo ova žena u knjizi Grijesi, ona je čak jedno vrijeme kad sam pripremala prvu tu promociju u Zadru, ona je htjela doći sa mnom, međutim u zadnji trenutak se predomisla, nije imala snage za to. Nikada, iako je to prepričano i sa knjigom možda kao zatvoreno poglavlje, to nikad nije zatvoreno poglavlje, jer kao što si rekla, nije samo, žrtva nije samo jedna, žrtva je više, žrtve su djeca na kraju od njegove žene. Ta djeca će cijeli život nositi teret očeva. Nikada to nije jedno zatvoreno poglavlje. Možda je malo lakše kad je to stavljeno na papir, jer uvijek je lakše kad nečiji osjećaj, kad osjećaje vam izađu na papir. Meni makar recimo kad pišem poeziju, ako se osjećam nešto loše, ili ne moram se ja osjećati loše, mogu jednostavno nekad mi se dogodi da vidim nekoga i vidim njegovu bol nekakvu. I mene to boli. Ja u tom trenutku poželim napisati to na papir, to je ko da ste se oslobodili, ko da eto, nema više toga u vama. Tako je i njima to. Nama je to možda pjesnicima lakše to shvatiti, lakše osjetiti to, ali kad nešto stavite meni, moje osjećaje koje možda nitko ne zna da su moji, a ja sam ih stavila na papir, meni je lakše, kao da su se oslobodili nekakvog tereta. Tako i njima dvijema. Ja bih nešto pitala. Osvrnula bi se na vaš prvi dio, na vaš uvod o 3 generacije Hrvata u Njemačkoj. Kako njemačko društvo, mi znamo mladi sadašnji emigracija se osjeća drugačije nego oni koji su bili recimo moja generacija, recimo tako. Kako njemačko društvo reagira na sadašnje, a kako je reagiralo na prijašnje?
Njemačko Pa, društvo? Njemci, njemačko društvo, Hrvati su uvijek bili poštovani i kao radnici i kao ljudi od njemačkog društva. To uopće nije upitno. Možda čak Hrvati su među cjenjenijim nacijom Njemcima nego, ne znam, neću sad imenovati neku drugu naciju, ali Njemci imaju poštovanja prema Hrvatima. Problem je taj što recimo Hrvati se nisu dobro, neću reći integrirali, ali jednostavno ta težnja prve generacije da se vrate kući, da su samo privremeno u Njemačkoj, iz godine u godine su se vraćali, a nikad se nisu zapravo vratili. I sad kad su se vratili, oni se nisu vratili. I moji recimo svekar i svekra, oni su prije 2 godine se vratili u Zadar, međutim jednostavno njima je ostao život u Njemačkoj. Jedan dio života je ostao u Njemačkoj i koliko god oni bili sretni jer su doli na svome, tamo su gdje su cijeli život su težili, sad težu da dođu u Njemačku, makar mjesec, 2 dana, jer su im tu djeca, jer su im tu unuci i obitelj im je tu. Tako da su oni uvijek su na tom nekom mostu, ni tamo ni vamo i cijeli život imaju tu neku prazninu i ta praznina će ostati. A vjerujem da je to uvijek tako sa svim iseljenicima. Ja sam došla u Njemačku prije 15 godina i ja kad dođem u Zadar, ja sam doma. Meni nije loše u Njemačkoj, dapače, meni je dobro u Njemačkoj, radim, imam obitelj, djecu i sve, ali ja kad dođem u Zadar, ja sam zapravo tu sam ispunjena sam. Tako vjerujem da je to sa svim iseljenicima, kako će biti s mojom djecom ili njihovom djecom jednog dana, ne znam, ali s nama koji prvi put dole, koji smo prva kao generacija, to je tako. Ja mislim da je to ono kad nas pitaju gdje ti je bolje, jel kad si bila u Hrvatskoj ili kad si ovdje. Mislim da se često puta svima nama to događa. Ja kažem, ja se osjećam kao čardak na nebu ni na zemlji. Niti sam ovdje, niti sam ovdje. Ne znam da li i ostali dijele taj osjećaj, bez obzira na broj godina koliko. Ja vjerujem da je svima tako, bez obzira na financije ili možda je nekome u Njemačkoj financijski bolje, ali pa čak ne znam koliko je bolje, jer nije Njemačka više što je nekad bila, da sad ima super odlične umirovljenici recimo u Njemačkoj, oni nemaju taj luksuz. Dobro je umirovljenicima koji se vrate dole u Hrvatsku, pa ajde imaju neku mirovinu od 1000 eura, pa imaju svoje kuće, većinom imaju, ne moraju plaćati najamninu i toga, jer je najamnina u Njemačkoj jako skupa. Tako da je u tom smislu našima bolje kad se vrate. Ali njemačkim umirovljenicima njima nije jednostavno lako, zato što oni nemaju toliko velike mirovine, a sve je skupo. Da. Tako da nije idealno. Troškovi života su puno jači, puno skuplji, da. Jedino što je u Njemačkoj, moram reći dobro, što vi ne možete ostati na ulici. Uvijek je tu pomoć, socijalna pomoć, imat ćete pravo na socijalnu, pa koliko ima, nije to neki luksuz, nije to nešto s čim se vi možete zadovoljiti da sad živite od toga ili cijeli život, ali moram priznati, u Njemačkoj na ulici ne možete ostati. Ili ako dođete iz neke druge zemlje ili ste tu, imate uvijek pravo na nekakvu socijalnu pomoć. Hvala. Ima li još neko nešto želi pitati? Ok, sad ćemo se prepustiti opuštenijem dijelu večeri. Zahvaljujemo se iskreno u ime svih nas Marijani Dokozi što je došla. Nadamo se da ćemo imati puno ovakvih susreta. Zahvaljujemo se našoj Zrinki Bačić, udruzi, naravno, Zrinki Bačić ispred udruge Hrvatsko-talijanski mozaik, što nam je omogućilo ovako jednu književnu večer. Čekamo da završiš poezije, organizirat ćemo, nadamo se, čim prije. Naša Tanja je tu u ovom lijepom ambijentu. Čekamo te. Hvala. Hvala vama na svemu i naravno vi će mi se biti drago.